Uništena su 4 stana, a u onom u kojem je eksplodirala plinska boca ozlijeđena je 88-godišnja žena. Zbog narušene statike iseljena je cijela zgrada s 26 stanova. U Karlovcu je Sanja Čatipović. Sanja, je li zgrada s obzirom na ovo što smo rekli još uvijek na svom mjestu? Da, tu je zgrada, to nije sporno, već je sporno to kako ta zgrada izgleda. Eksplozija je bila toliko snažna da je izbila cijeli vanjski zid stana na 4. katu. Vatrogasci su ovdje postavili potporne stupove kako bi sve malo osigurali, no zbog sigurnosti svi stanari su preseljeni i ovdje noćas neće nitko spavati. Ti stanari se sada vraćaju, policija ih zapravo pušta jednog po jednog da uđu unutra i uzmu ono najnužnije, jer kad su jutros odlazili sa sobom nisu ponijeli ništa. Cijelo jutro, odnosno cijeli dan ovdje je proveo kolega Andrij Dimitrijević, pa predlažem da pogledamo što je snimio. Ulica Stanka Vraza ujutro je izgledala poput ratne zone. Nešto prije 8 sati stanovnike Karlovačke četvrti Banija probudila je eksplozija. Na stanare zgrade doslovno šokirala. Ležala sam i čula sam samo nešto dum. Iskočila sam se, nisam se znala sabrati šta je, plafon pada sve po meni. Njezin sin odmah je otrčao na gornji kat jer je u trenutku eksplozije do koje je došlo zbog istjecanja plina bila 88-godišnja žena. Dosta ljudi bilo u šoku, ali pribran moraš biti. Odmah sam pitao gospođu ili dobro, ali ona nije uopće odgovarala, odmah se skužio. Znači da je u šoku, da je treba pomoć. Prebačena je u bolnicu s opeklinama 2. stupnja. Lica, glave, vrata i obiju podlaktica, dakle nešto što je za sada, možemo reći, neki 10%. Žena je izvan životne opasnosti. To zvuči gotovo nevjerojatno, budući da su od jačine eksplozije gotovo u potpunosti uništena 4 stana i stubište, a popucala su i stakla na obližnjim zgradama. Zbog narušene statike 40-ak stanara odmah je evakuirano. Rekli su mi tu, gospođu, uzmite deku, zagrnite se i iziđite veli van. Sva sam se prestrašila, sve polupano. Šokiranim susjedima u pomoć je stigao i Crveni križ. Da se malo saberu, da se malo dobiju, popije čaj, da se utope. Zbog nesreće zgrada u Brazovoj morat će u rekonstrukciju. Kad dobijemo izvještaj i statičara i vještaka, mi krećemo u sanaciju stanova. Onima koji nemaju rodbinu kod koje bi se privremeno smjestili, grad će pokušati naći zamjenske stanove. Sa mnom je gradonačelnik Karlovca, gospodin Damir Jelić. Dobro večer. 2 ljudi smješteno je u udomiteljskim obiteljima, većina je ipak smještaj pronašla kod rodbine. Što dalje s ovim ljudima? Koje je rješenje za njih? Pa grad ima određeni broj stanova koje uređuje za ljude u potrebi. Mi ćemo tu gradsku listu zaustaviti i osloboditi te stanove nakon brzog uređenja za ove ljude. Kada počinjete tražiti to, do kada će oni biti u udomiteljskim obiteljima? Isti tren se počelo odmah s akcijom, prema tome to je pitanje trenutka. Što će biti s ovom zgradom? Hoće li se ići na obnovu zgrade? Statičar je već dao svoj određeni nalaz, iako on traje malo duže vremena. Potporni zidovi su ovdje, obnova je jedino što slijedi. Ima li zgrada osiguranje? Nemam taj podatak, ne mogu vam to reći. Dobro, jeste li zadovoljni kako su službe odradile svoj posao? Jesu li svi reagirali kako su trebali? Uistinu zahvala Crvenom križu, policiji, hitnoj, Karlovačkoj bolnici, Gorskoj službi spašavanja, prije svega vatrogascima i ovima svim ostalima, a posebno građanima koji su odreagirali odmah. Vatrogasci su ovdje bili u roku od 2,5 minute. Dakle, ako imamo cijelo vrijeme sliku da u Hrvatskoj nešto ne valja, ovo je primjer nečega što maestralno valja u Hrvatskoj i da svega toga nema, situacija ne bi bila ovakva. Dobro, drago nam je da je sve na kraju ipak dobro završilo. Hvala vam. Evo, policija ostaje ovdje, oni će cijelu noć osiguravati ovu zgradu, toliko za sada iz Karlovca. Ali možete smijati ako gledate vas ljudi, svi su uništeni, ali ovo je treći auto, ovo je nas. Staklo sam se za malo morao ubiti, malo sam se za malo sam se ubio, da je se to staklo, morao bi plakaša i morao sam shvatiti tako. I onda te tata spasio. Bravo, baš si bio hrabar. Ja sam bio, igrao sam igrice. A di? Ajde, sjedi, gdje si bio? Ja sam tu sjedio pa sam ja
igrao igrice, kad je nešto počelo se šuti, staklo se razbilo, a ja sam se poplašio, plakao sam, ali morala sam brzo shvatiti tatu i došla je ova malo Mikija, ja sam uključio vrata i došla sam, pa je došla mama Mikija. Od Tina mama, Od Tina mama i pa mi je ona pomogla da počisti moju sobu i kuhinu i da je ova sad nešto morala nešto vidjeti, da nešto kupiti i pa sam ja morala doći kod dede i to je to. Da, a šta je ovdje puklo staklo, gdje je puklo tu? Evo tu, znači evo je ručena zgrada. Dobro si ti prošao, ali nemoj blizu stakla i tako, nemoj blizu ići. I ovdje svi su pukli staklo. Nemoj blizu ići. I auto su uništeni svi, došli su vatrogasci da spasuju ljude i da vidio da nema vatre i da ne curi voda i tako. Dobro. Dobro da nije nakon mene tu. Dobro, da nije tebe, super. Hvala Bogu, drago. Čekaj, ovo su živa, vajda. Da, ta su živa, ne. Ova isto. Samo nemoj prstima dirati, to je razvijeno. Ove su samo uništene Nemoj dirati. Ove su vrata samo uništene, evo. Dobro, ajde. Evo sad ide kupač kamion. Nemoj blizu ići. Četka, kamion, ide sad čistiti tu zgradu.